Friedrich Wolf, Ciankali, paragraf 218, prizor šesti. Berlin, 1929. godina, radnička četvrt veding sobica Madame Heje, stol, nekoliko stolica i mali zidni ormar s bocom Lizola, otopinom borne kiseline, vatom i instrumentima umotanim u krpe. Sve je to ostvarenje malih oglasa od dva retka. Žene i djevojke najići će na diskretan prijem. Madame Heja sjedi u naslonjaču s kobasicom, kriškom kruha s maslacem, hrenom i bocom piva. Mljacka sužitkom čovjeka koji zna da ga nitko ne promatra. Pri tom čita novine. Mm. Madam Heje brzo skloni svoju večeru na stolicu I navuče svoju bijelu bolničku kutu Da Hete uđe Pola osam na večer Šta još imamo? Hete stane okljevajući I ja sam li na pravom mjestu? Madam Heje zgužva novinski isječak Jeste li to pokazali nekome u kući? Ne Sjednite Umorni ste? Da. A vi ste još mladi. Dvadeset. Niste puno ljetni. Ipak, govorite. Dolazim k vama, pa vi već sve znate, nemojte me mučiti. Ja vi mi morate pomoći. Odložite svoj kaput. Izgledaš mi zabrinuto. Pustite to pustite to platit ću jasno jesi bila kod liječnika ne jesi sama nešto probala ne izgledaš tako jadno što kažete imaš majku platit ću jesam li ja ovdje kod doktora kako to kod doktora ne samo sam mislila je ti majka dala novac ili imaš nekog kavalira Ej, pa ne trebaš se ljutit. To ovdje ne pali. Mi smo pouzdani, želimo znat koga uslužujemo. On. Kako se on zove? Nije kradljivac. Ne, ne, ne. Makar se mora skrivati zbog kantine, opet će Paul naći posao. Mm -hmm. Tako, tako. Taj Paul iz kantine, jel? Sigurno će on naći posao. On će ljepit vrećice i plest prostirke. Pa on je iza rešetak. Ne! Jučer su ga uhapsili. Sigurno će odležat nekoliko godina. Hete pođe prema izlazu. Kamo, djete? Daj, ne pružaj otpor. Tako nešto se događa svaki dan. Samo se plemeniti i zvuku. Onda? Imaš lovu? Ne puno. Mi smo sad nezaposleni. Koliko? Deset maraka. <laughs> A ti si luda. <laughs> I zato stavljaš omču oko vrata. I odmah ti sine. Ovdje si u solidnoj kući s prvorazrednom uslugom. Sve s antisepticima i sterilizacijom, razumiješ? Zbog babinje groznice. I zbog sepse, koja se lako ušulja u maternicu, razumiješ? Ako nešto pođe po zlu, onda se tu pojave svinjarije sa sudom i puerperalnom groznicom i da. Madam Heja donese iz ormarića instrumente umotane u krpe i papir. E, nije ti se čudiš. Madame je prije 20 godina morala studirat od ginekologije do diagnoze. Sve tip top. Što se tiče kinte, svaki posao ima svoju cijenu. 20 maraka sad, 10 za tjedan dana. Ali ja vam samo... E, to volim. Zapali se peć, a poslije nema koksa. Madame Heje ponovno umata instrumente. Deset maraka uz to od strane policije u sav taj moral koji su nam nakačili. Nema šanse. Ajde, zbogom. Hete se okrene i pođe k vratima. O, kad ne bi imala tako dobro srce. Dođi, dođi ovamo. Kako se ono zoveš? Hete. Hete. Hete, čoveče, pa ti si čist komad, djevojko. Madame Heje opipava Hete po cijelom tijelu. Ko bi hodao naokolo s izgaženim potpeticama i slomljenim srcem? Hm? Šta je bilo, Hete? Digni glavu, daj. Zato jer si to ti, Hete. Znam jednog dobrotvora. Potpuno bezopasan, 60-godišnji, stara, cijeda kosa, ružičasti obrasi, slovom, u prsnom džepu. Mm. Ta je već mnogima pomogao koje su bile tako koti, ti. A došle su zbog moje preporuke. Ne razumijem vas. Razumijet ćeš ti kad ti se upali lampica, djete moje. Samo strpljivo. Još ćeš ti blagosljivljati madamu grobu. Jer ona ima tako meko srce za tebe. Gdje su ti pare? Hete izvadi novac iz torbe. Deset maraka smiješno. Sve nepoštenije i nemoralnije na svijetu. Šta stojiš tu tako kruta i skvrčena? Da tebe nešto ne boli. To mi odmah moraš reći. Ne, samo sam umorna. Dođi ovo. Madame Heje zaključa ulazna vrata. Ja u svojoj ordinaciji izvodim najdiskretnije manipulacije. Madame za zasuče rukave, donese instrumente i lizoform kojeg razrijedi u vodi. Moramo ovo obaviti. Mislite li da će ići? A ne govori gluposti. Ne tako razmaženo, skini se i lezi. Odmah nakon dolaska nacista na vlast 1933. godine, Njemački kancelar Adolf Hitler primio je telegram od društva njemačkih liječnika. Društvo njemačkih liječnika izrazilo je spremnost na služenje patriotskim ciljevima nacionalsocijalista. Jedan od tih ciljeva bio je eugenički – spriječiti raznožavanje inferiornih ljudi, a potaknuti raznožavanje superiornih. Nacisti su poticali i prisilno provodili pobačaje i sterilizacije nad onima iz takozvanih nečistih rasa. Prije svega nad židovima i romima, kao i nad mentalno ili fizički hendikepiranim ljudima. To je bila politika rasne higijene. Miješanje s pripadnicima židovske zajednice ili s pripadnicima takozvanih nečistih rasa za naciste je bila rasna izdaja. Za pripadnike takozvane arijevske rase pobačaj je ponovno postao kazneno djelo. Pobačaj i kontracepcija smatrani su umjetnom blokadom prirodne plodnosti njemačkog naroda. Paragraf 218 ponovno se počeo najstrože primjenjivati. Broj zahtjeva za medicinski opravdane pobačaje je padao, a broj osuđenih za kršenje paragrafa 218 je rastao. Izvršavanje prekida trudnoće kod žena s poželjnim genima rezultiralo je kaznama i za žene i za one koji su proveli zahvat. Žene poput Madame Heje u nacizmu su bile proganjane, a neke su čak i kažnjene smrtnom kaznom. Pogledaj me. Tebe već neko lječio. Ja to moram znat. Pustite me. N ne. Ne, n ne, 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 ne. Ne puštamo mi to samo tako Ti bi se šalila sučenim ljudima Daj, daj ruku Madam Heje mjeri puls Groznica Ne viči tako Htjela si madam podvalit već za brljanu stvar E ne, e, nećeš Neka si na ovome neko drugi opeče prste Ne, ne idem Ne mićem se odavde Ne dam da me se šalje velje Zovite policiju Madam Heje užasnuto začepi usta Hete Hete se oslobodi morate pomoći. Vi znate što je to. Ta groznica, ta živci. groznica, pa ona sada trune u meni. Živci, to su živci, tiho bude. Ništa tiho, ja ne želim biti tiho. Ne dam si začepiti usta. Groznica. Šuti. Ja ne želim umrijeti. Šuti. Ja sam još mlada, ja ne želim umrijeti, Paula. To se čuje. Neka čuju. Nacistička je Njemačka od 1933. godine mladim bračnim parovima davala kredit u iznosu od 1000 maraka. Za svako rođeno dijete država bi otpisala četvrtinu duga, 250 maraka. Za četvero rođene djece dug državi u iznosu od 1000 maraka bio bi u potpunosti otpisan. Uvjet za korištenje ove mjere bio je da žene napuste svoja radna mjesta i prepuste ih nezaposlenim muškarcima, te da se u potpunosti posvete isključivo rađanju i odgajanju djece. Ja još živim, ali ako mi nitko ne pomogne, onda postoji još samo jedno. Ići naprijed, samo naprijed. Ali kad bi se imalo sto maraka, ili dvijesto, ili tristo maraka, onda se ne bi trebalo ići naprijed. Toliko para sigurno ni nema na hrvi. Onda se ne bi trebalo ići naprijed do kanala, do ekertice i njenog djeteta. Jeste ti luda? Ne radi mi gluposti tu. Da to još kasnije prikače meni. Do, dođi ovamo. Ovdje imam nešto za tebe. Madame Heje ode do ormara, donese bočicu. Samo pet kapi toga jednom dnevno čuješ. Pet kapi ne više, razumiješ? To je otrov zapravo. Ali veoma blaga otopina i u malim količinama onda pomaže. To je ciankali. Hete posegne za bočicom. Samo ako mi obećaš da ćeš odma otići majci nigdje drugdje, svojoj majci. Majci, čuješ li? Madame Heje pruži Hete bočicu. Samo pet kapi. Hvala. Hete izađe. Madame Heje ponovno zatvori ormar. Izvuče novac iz džepa. Promatra taj novac, strpa ga nazad u džep. A da nemam tako dobro srce, Kraj šestog prizora.